Pa prije svega očekujem da će današnji dan proteći u demokratskoj i fair atmosferi. Očekujem da ćemo posle izbornog dana dobiti jednu stabilnu i građansku vlast koja će Budvu izvući iz sunovrata političkog, institucionalnog u kojem se trenutno nalazi. Također očekujem odličan rezultat Evropskog saveza jer predvodim listu koja je i na prošlim izborima imala dobar rezultat. Očekujem da ćemo sada makar udvostručiti taj broj glasova i da ćemo biti okosnica promjena u Budvi.